Klondajk, Aljaska, potraga za zlatom. Ne, veliki medvjed, poznati tragač sa zlatom. Da, iz zaljeva Jukatan. Koju vještinu? Vještinu vrpanja zlata. Kamo si krenuo prema crnoj šumi? Tamo živi kraken. U krug se vrtim. Pokrio sam Red Bull. Pa mi je jedna strana jača. Oh, hoćemo li naći to zlato? Ili će nas pojesti neko čudovište? Velika će borba biti to. Treba se snaći u ovim bespućima Jukatana. Pištolj i puška ostali kod kuće. Ali noževi su s nama. Jači od krakenovih kanđa. Jesi, Geronimo!